Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice i pravaši. Evo jedna informacija. Znači, država pokreće registar stanovništva. Znači, zakon o središnjem registru stanovništva koje traži Ministarstvo financija. Znači, svaki stanovnik Hrvatske morat će državi prijaviti koje je vjere, koje je nacionalnosti i koji mu je materini jezik. Živi li u izvanbračnoj ili istospolnoj zajednici, te koji su mu kontaktni podaci. E sada, ako se ne prijavi u roku 10 dana kada oni to objave, kazna će biti za svakoga od 660 do 2650 eura. Sad ja vas pitam, onaj umirovljenik koji ima 280 mirovinu, 300 eura mirovinu, onaj koji to ne napravi zato što nije obaviješten ili radi nečeg druge situacije u roku 10 dana, on će biti kažen, znači, minimalno od 660 eura. Pa to su dvije mirovine. Pa HDZ i ovi na vlasti, ma to je banda kriminalna lopovska. Pa zar oni nemaju naše podatke, koje smo vjere, koje smo nacionalnosti, koji nam je materini jezik? Zar oni to nemaju? Imaju. Ali žele pljačkati Hrvatice i Hrvate. Mnogi neće prijaviti u roku 10 dana, pa će dobiti prijavu i dobit će kaznu. Zar mi moramo zbog ovih istospolnih zajednica ili ako neko živi vanbračno, zato mi se moramo ponovno prijavljivati? Pa mi čim smo rođeni, mi smo u Hrvatskoj, mi smo postali državljani Hrvatske. Znači, oni imaju sve od našeg OIB-a, od našeg datuma rođenja, od koje smo vjere, kada smo rođeni. Sve oni imaju, matični uredi, sve imaju, država ima matične urede. Pa ako smo vjenčani, znači ako se neko vjenča, znači opet država ima. Zašto država sad to traži? Zašto traži da nas pljačka hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati? A drugo, nemaju oni kontrolu nad ovim pederima, homoseksualcima, pa sada neka spašta cijeli hrvatski narod. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati. Znači, ako kada se donese taj zakon, HDZ-ov zakon o registru stanovništva, a oni to sve imaju, popis stanovništva imaju, sve naše podatke s popisa stanovništva imaju, oni će nas kaznavati od 660 eura do 2650 eura, kako će odrediti sud. Znači, oni će i preko državnog odvjetništva, ako niste u roku 10 dana se prijavili, oni će podnijeti progon, državno odvjetništvo će pokrenuti progon, a sud će vas kažnjavati. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, ma ovo je mafija na vlasti. Zašto rade? Valjda nemaju spiskove migranata. A možda ovi koji su došli u Hrvatsku s Filipina ili Nepala, pa zbog toga sada nas gaze. Gaze naše dostojanstvo. Mi smo Hrvati i ostaćemo Hrvati. Mi smo katolici i ostaćemo katolici. Mi imamo svoj datum rođenja i što sad se mi moramo ponovno prijavljivati? Nema novaca možda u proračunu, pa treba pljačkati hrvatski narod, hrvatski narode. Hrvatske narode, Hrvatice, Hrvati, ovu bandu sa vlasti treba skinuti. I ne samo bandu sa vlasti, ove oporbene stranke od SDP-a, Možemo, Domovinski pokret, Most, ma to vam je sve isto.
Nemojte im vjerovati. Nemojte vjerovati medijima. Nemojte vjerovati agencijama za istraživanje javnosti. Sve je to plaćeno našim novcem. Hrvatsku moramo osloboditi. Hrvatsku ćemo osloboditi zajedno s Isusom Kristom. I nikad nam neće zabraniti naš pozdrav Bog i Hrvati za dom spremni Hrvatska Hrvatom. Ali bez borbe nema slobode. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, moramo tu bolševičku bandu, komunističku, velikosrpsku, kosovsku, udbašku pobijediti na izborima. I nikad nam neće zabraniti naš pozdrav za domovinu spremnu.